Čista pitka voda našeg zavičaja najvrijednije je nasljeđe. I dužnost nam je ostaviti ju takvu generacijama koje dolaze. Jeste li znali da je polovica Hrvatske krški teritorij, a u krškom podzemlju krije se najveći dio zaliha pitke vode? Čuvajmo vode, izvor naše budućnosti. Lidlovi okusi zavičaja, ponosni partner HGSS-a i akcije čišćenja jama i špilja. Lidl, više za vas.